što nam zapravo garantira da će Hrast zaista to i provoditi. Prije svega, ljudi koji su ušli u Hrast i koji su se kandidirali su ljudi koji su već prije bili prepoznati u svojim sredinama kao aktivni članovi civilnog društva. Dakle, oni su pokazali da oni su u stanju aktivnim i javnim djelovanjem provoditi te vrijednosti. A s druge strane, ono što je također novo, što ste vjerojatno već puno puta čuli od nas, je taj sustav predizbora. Samo jedan element toga ću spomenuti. Kada netko od nas dođe u Sabor i govori o tome da će on vođen vrijednostima kršćanskim provoditi ove sve ideje, on neće moći ne provoditi, jer neće moći pogledati u lice svim tim ljudima koji su njemu dali potpis, jer on, taj kandidat, taj zastupnik u Saboru, on zna točna imena i prezimena svih vas koji su nama dali svoje glasove i mi nećemo moći vama pogledati u oči i reći a baš me briga sad za vas, ja ću provoditi svoju volju. Nego mi zapravo moramo stajati iza onoga što smo vam prije toga obećali. Dakle, to je jedan mehanizam koji, bez obzira pokvarili se mi kao osobe ili ne, nas tjera da mi i dalje budemo zapravo vjerodostojni tim vrijednostima koje sad obećamo da će nas voditi.